Opće bolnice Dubrava. U ime štrajkačkog odbora, kolege, hvala vam na ovoj javnoj manifestaciji i potvrdi vaše odluke da se pridružite i da štrajkate do ispunjenja zahtjeva, a to se zna, to je potpisivanje našeg kolektivnog ugovora. Vidite da nas ima, da smo zajedno, ovako kao što je ovdje, danas je u svim hrvatskim bolnicama, vjerujte mi. Gospodin ministar neka pogleda. Isto tako pozivam i predsjednika hrvatske vlade neka malo svrne pogled sa Lex Perkovića na hrvatsko zdravstvo. Ako je nešto od vitalnog interesa za građane Hrvatske, ja mislim da je to naša djelatnost i da smo 1000 puta se tu dokazali da smo na visini zadatka i da usluge naše i kvaliteta liječenja u Hrvatskoj se ravnopravno mjeri sa europskim stečevinama, to je sasvim sigurno. Umjesto da vam zahvali na svim vašim poklonjenim satima ovome sustavu, jer mi svi znamo koliko smo sati dali da nikada nismo tražili ništa, ostajali nakon dežurstva raditi samo zbog naših građana da bi oni bili zbrinuti, hrvatska vlada, naše resorno ministarstvo, znamo kako nam je zahvalilo. Mi tražimo ne tražimo ništa što nije izvan granica okvira Zakona o radu, direktive europske prakse i svih ostalih stečevina europskog sustava koje se odnose na zdravstvo. Želimo da konačno i taj važan segment hrvatskog društva, a to je naše zdravstvo, radi po zakonu, ništa drugo. Kolegice i kolege, medicinske sestre i tehničare, u ime Sestrinskog sindikata ja vam se zahvaljujem na toj velikoj podršci, da pokažemo svima da mi medicinske sestre i u KB Dubravi i u Hrvatskoj podržavamo, skoro mogu reći slobodno, 100% štrajk, ali da smo profesionalne, požrtvovne i da radimo svoj posao po ugovoru o radu, da nitko od pacijenata nije dobio onu skrb koja je potrebna. Gospodine ministre, trebali biste sestrama reći hvala, a ne ih prebrojavati i više nego što bi morali, da nismo uvijek u mogućnosti pružiti maksimum našim bolesnicima, a isto tako sami sebi. Zašto štrajkamo? Štrajkamo zato što ministarstvo i ovih dana stalno govori kako nas ima malo i da nismo u štrajku. Barata sa podacima koji nisu stvarni. Mi ne možemo napustiti naše bolesnike i otići u štrajk. Mi smo savjesni i odgovorni prema svakom našem zdravom i bolesnom građaninu Republike Hrvatske. Zato smo tako i postupili u ovom štrajku. I bit ćemo i dalje u štrajku. Bit ćemo dok ministar zdravlja ne da pisanu ponudu o kojoj će se razgovarati i pregovarati sa sindikatom liječnika i medicinskih sestara. Niko umjesto nas ne može pregovarati i stvarati naš radni status. Radni status se sastoji od plaće.
sistematiziranih radnih mjesta kojih nema. Propisan je pravilnik o minimalnim uvjetima što ministar zna, nikad nije saživio zato što to iziskuje zapošljavanje i liječnika, medicinskih sestra i drugih profila u sustavu zdravstva. Zdravstvo čini svaki zaposlenik bolnice ili druge zdravstvene ustanove. Borimo se za pravo na plaćeni rad. Prekovremeni rad, što je to? Sve ono što radimo od fonda sati i znamo da nemamo plaćeno povremeno slobodni dan i tada mora drugi liječnik ili druga medicinska sestra raditi umjesto osobe koja je na slobodnom danu. Zato smo u štrajku. Želimo poštivati zakon i naš ministar to zna. Mora se sjesti za stol, mi nismo za ulice, mi nismo za štrajk, mi smo za rad, ali za plaćeni rad. Da li smo zadovoljni? Nismo, jer izjavama svakodnevno koje nas zasipaju zasigurno govore o neistinama i kako će se odvijati dalje ovisi o ministru, a ne o sindikatima. Sindikati su uvijek spremni na pregovore, ali ministar mora znati da jednostavno pregovori počinju kroz pisane akte, a ne samo kroz medijske reklame.